Hvaljen Isus i Marija, dragi vjernici župe Svetoga križa iz Hamiltona. Evo, konačno smo dobili one dobre vijesti da nakon 3 puna mjeseca možemo opet otvoriti naše crkve. Prije svega hvala vam na strpljivosti kroz ova 3 mjeseca i na potpori našoj župi. Ovih dana civilne vlasti su zajedno sa našom biskupijom u Hamiltonu donijele odredbu da možemo otvoriti naše crkve s 30% kapaciteta. Župa Svetoga križa na sljedeći način će pokušati organizirati dolazak na nedeljna misna slavlja. Svatko od vas ili svaka obitelj ili svaki pojedinac manje više ima neko svoje mjesto u crkvi, odnosno uvijek sjedite na istom mjestu. Zato ćemo našu crkvu za ove prilike podijeliti na 2 sektora. Crveni sektor biti će meni s desne strane, kada ja gledam s oltara na desnu stranu, znači sredina desno i klupe do zida biti će crveni sektor, dok će sredina lijevo i sredina, znači klupa do zida, biti plavi sektor. Oni koji obično, znači sjednu u crveni sektor, moći će doći na misu 28. džuna, 12. đulaja, 26. đulaja i tako dalje. Znači svake druge nedelje, dok oni koji obično sjede u plavom sektoru moći će na misu doći u nedjelju 5. đulaja, 19. đulaja, 2. augusta i tako dalje, znači one svake druge nedelje. Oni pak koji dolaze na englesku misu, koja će sada biti u 9:45, pomaknuli smo 15 minuta zbog lakše i bolje organizacije, zamolit ćemo da na sljedeći način dođu na svetu misu, odnosno da na sljedeći način rezerviraju svoja mjesta. To ćete moći učiniti preko linka kojeg ćete pronaći na našoj Facebook stranici, preko aplikacije Eventbrite. Evo, na ulasku u crkvu redar će vam pomoći i dovesti vas do mjesta gdje možete sjesti. Kao što vidite, svaka druga klupa je zatvorena i možete onda, kao što vidite, označene su mjesta gdje možete sjesti. Naravno, ako ste iz istog kućanstva, odnosno iste obitelji, onda više osoba može sjesti u jednu klupu. Evo još jedanput da malo objasnim ovaj crveni i plavi sektor. Ako Martin Marić dolazi u našu crkvu na misu i inače sjedi kroz zadnjih 5, 10, 15 godina u ovoj klupi, onda se on nalazi u crvenom sektoru. Vidjeli ste sliku koja pokazuje kako smo podijelili našu crkvu na crveni i plavi sektor. Znači, ako Martin Marić sjedi u crvenom sektoru, on će moći doći na misu 27. ili 28. Zavisi koju misu pohađa, bilo da je to subotnja ili nedeljna u 11:15, i onda će moći opet doći za 2 tjedna. Ako recimo primjerice Josip Horvat sjedi ovdje gdje se ja sada nalazim u ovim klupama, onda se on nalazi u plavom sektoru. Onda će on moći doći na misu 4. ili 5. đulaja. I onda znači svake druge nedelje će moći doći na svoju misu. Zavisi u kojem sektoru sjedite, evo izmjenjivat ćemo se svaka 2 tjedna. Kao što sam rekao, ako nemate neko svoje redovito mjesto na kojem sjedite, onda se evo opredijelite da li ćete biti crveni ili plavi sektor, pa sukladno tome budete dolazili na misna slavlja već prema rasporedu. Evo, prilikom ulaska u crkvu ovaj lijevi ulaz ćemo koristiti, dok ćemo ovaj desni koristiti samo za izlaz. Pa vas molim da ulazite s ove lijeve strane. Kada uđemo u crkvu, tu će vas pričekati redar i moći ćete oprati, odnosno očistiti svoje ruke hand sanitizerom. Iako nemate masku, možete uzeti masku i kroz ova vrata onda ulazimo u crkvu. Tu će vas drugi redar dočekati i uputiti vas na ono mjesto koje je označeno, odnosno gdje ima mjesta. Ako ste mlađi, kao što sam rekao, onda ćete moći s lijeve strane otići gore na naš balkon. Znači, lijevu stranu koristimo samo za ulaz, a desnu stranu koristimo samo za izlaz. Kada sveta misa završi, evo, redari će opet pomoći da se dostojanstveno uputimo van iz crkve. Koristit ćemo znači ovaj izlaz na ovoj strani
vrata će biti otvorena, tako da evo svaki onaj koji pohađa misno slavlje ima što manje doticaja sa površinama. Isto tako vas molim evo da se pridržavamo i toga da će naša crkva biti otvorena 30 minuta prije svake svete mise, tako da na vrijeme možemo sve očistiti i sve dezinficirati. Molimo vas, pridržavajte se ovih uputa kako bismo mogli što lakše organizirati naša misna slavlja i kako ne bi došlo do nepotrebnih nelagodnosti. Hvala vam lijepa i vidimo se kroz ovaj tjedan ili pak u nedjelju. Hvaljen Isus i Marija.